Kao što je to predviđeno statutom, Hrvatska demokratska zajednica uoči lokalnih izbora koje, kao što znate, vlada raspisala za 16. svibnja, drugi krug 30. svibnja, na prijedlog predsjedništva usvojila na središnjem odboru program za lokalne izbore, strategiju za ove lokalne izbore. Ja ću kao predsjednik stranke uputiti jedno pismo i našim sugrađanima, a naravno i članicama i članovima HDZ-a. Utvrdili smo još jednom sve naše kandidatkinje i kandidate za županice, odnosno župane. Po prvi put u povijesti imamo 3 kandidatkinje za županice u Požeško-slavonskoj, Karlovačkoj i Istarskoj županiji, kao i kandidate u glavnim gradovima županija. HDZ, kao što znate, ukupno gledajući na razini lokalne i područne samouprave, ima nešto malo manje od 50% svih izabranih čelnika lokalne samouprave. Nastojat ćemo da rezultat ovih izbora bude na tragu naše temeljne politike protekle 4 godine, gdje smo po prvi put uspostavili sustavan dijalog sa svim županima, sa Udrugom gradova, sa Hrvatskom zajednicom županija, gdje smo učinili ogromne iskorake u pogledu funkcionalne decentralizacije, pri čemu želim izdvojiti integraciju ranijih ureda državne uprave koji su postojali u županijama sa županijama, kao i kroz drugi niz zakona. A što se tiče fiskalne decentralizacije, našim zakonom o financiranju lokalne i područne samouprave iz 2017. jedinice lokalne i područne samouprave imaju 3,3 milijarde kuna prihoda više nego što su imali ranije. Naravno, tu je i ogromna projektna suradnja, bilo nacionalnim sredstvima iz proračuna, potporom u apsorpciji europskih sredstava, aktivnošću niza javnih poduzeća sa nacionalne razine koji pomažu razvoj na razini pojedinih županija, gradova i općina. Sve je to prihvaćeno jednoglasno, usvojena je dakle i strategija i očekujemo sada, kada za koji dan počne izborna kampanja, to je početkom svibnja, da sve naše članice i članovi daju aktivan doprinos našim kandidatkinjama i kandidatima uoči lokalnih izbora. Pa ja sam jučer razgovarao s predsjednikom UEFA Čeferinom, razgovarao sam danas sa čelnicima HNS-a, ne samo da su oni protiv, nego smo i mi protiv. Dakle, svakom od vas ko prati nogomet, jasno je da jedan hrvatski klub u toj logici ne bi bio u tom eksplozivnom društvu 20-ak ili koliko već klubova, u konačnici sad ih je 12, koliko sam shvatio, trebalo bi biti nešto više i naravno je da bi takva eksplozivna liga imala negativne reperkusije za sve oni koji nisu u tome. Ono što ljudi koji se malo više bave nogometom nego ja smatraju da je ozbiljni problem, to je efekt takve jedne lige najbogatijih klubova, gdje će igrati najbogatiji igrači na same nacionalne saveze i kvalitetu nacionalnih liga. Prema tome, mi tu smo apsolutno na tragu stava da tako nešto niti je potrebno, niti je korisno, niti je dobro, ali kako se ja sjećam, kad sam malo s više pozornosti pratio nogomet prije, bilo ovih inicijativa prije, pa na kraju nisu zaživjeli. Da li će sada nešto od ovoga što smo čuli i čitali jučer popodne zaživjeti ili ne, u ovom trenutku ne znam, ali mi smo sigurno za onaj sustav koji će omogućiti prvo da nogomet bude dostupan svima i dalje najpopularniji sport, koliko je razumio među mladima, je to kolektivni sport globalno, a drugo da i Hrvatska ostvaruje na tim nogometnim natjecanjima, bilo da je riječ o reprezentaciji, bilo o klubskim natjecanjima, zapažene rezultate. Ono što bi bilo da smo ostali blokirani. Ko bi onda morao to riješiti? Pa isto vi, ali ste se doveli u tu situaciju? Nismo se doveli u tu situaciju, ta je situacija takva ista, identična, stalna i perpetuira se već godinama. A sad sve brže i brže. A zato vam kažem, trebamo pogledati rashodnu stranu u zdravstvu i vidjeti, ne lakonski reći, poskupili su lijekovi, poskupili su medicinski aparati. To je vrlo jednostavno, tu ne morate biti niti liječnik, niti financijač da to zbrajate. Hvala. Ima li još nešto? Nema. Hvala.